išlo izvan hrvatskog teritorija, dakle da će hrvatski pripadnici, pripadnici hrvatske vojske odlaziti na obuke, odnosno prizobučavati primjerice u Poljskoj ili Njemačkoj. Jeste li vi bliže toj opciji da hrvatska vojska ipak radi te obuke, ali van hrvatskog teritorija, ne da ukrajinska vojska dolazi obuke? Ajde nek se on odluči. Ajde nek se on odluči, pa duže od 3 dana priča jednu priču. Dakle, od tog čovjeka smo u zadnjih nekoliko tjedana čuli svašta. Ali sukus je taj. Otišao je i na sastanku je, bez da je to prethodno usuglasio sa onima koji sukreiraju vanjsku, obrambenu i sigurnosnu politiku Republike Hrvatske, preuzeo određene obveze. Mi danas ne znamo kakve su te obveze. Mi ne znamo na što smo pristali, mi ne znamo što se od nas traži. Dakle, vrlo je jednostavno. Napišite prijedlog odluke, uputite taj prijedlog odluke predsjedniku Republike i Hrvatskom saboru i onda kada vidimo što bi Hrvatska trebala raditi, onda ću vam ja moći dati odgovor na to pitanje. Do tada je to sve špekulacija, u tome sudjelovati neću. Dakle, taj čovjek i HDZ, valjda zbog nekih Plenkovićevih osobnih ambicija, su napravili cirkus, svinjariju, da su u vanjskoj i sigurnosnoj politici preuzeli određene obveze bez da su to prethodno usuglasili sa onime koji po Ustavu su kreator vanjske i sigurnosne politike, a to je predsjednik Republike Hrvatske. I sad traže od Hrvatskog sabora da u tome arbitrira, a niti Hrvatskom saboru, niti hrvatskoj javnosti ne daju informacije na temelju kojih bi trebali donijeti odluku i čak prijete da ako ne glasamo onako kako HDZ traži, da ćemo narušiti ugled Republike Hrvatske. Pa ajde, molim vas, da niste radili cirkus, da znate svoj posao, da ste u stanju pročitati taj ustav od nekih 150 članaka i postupati po njemu, onda mi u ovoj situaciji ne bi bili. Dakle, napišite prijedlog odluke, jasno, odgovorno u njega stavite što se od Hrvatske traži, na što se Hrvatska obvezuje, koji su sigurnosni rizici ako Hrvatska na to pristane i koliko će to Hrvatsku u konačnici koštati i onda možemo razgovarati o tome hoćemo li za takvu odluku glasati ili nećemo. A ništa od ovoga, niti Grlić Radman, niti Plenković ne žele napraviti. Zašto to ne žele napraviti? E to pitajte njih.